Evo, zamolili smo vas da dođete na presicu. Voljeli bismo još jednom i javnost upozoriti na sve posljedice izmjena kaznenog zakona u onom čuvenom, sada već čuvenom, članku 307a, mogli bismo ga zvati 307ap. Dakle, prisjetimo se kratko, prije otprilike godinu dana, na pitanje jedno o curenju informacija, Andrej Plenković je rekao, tu vam se ništa ne može, mi živimo u demokraciji. Na samo tjedan dana iza toga objavljeni su transkripti, SMS prepiski, dviju optuženica, osumnjičenica, uskokovih Žalac i Rimac, u kojima se pojavio izvjesni AP. U tom momentu Andrej Plenković kaže, to je politički problem i to ćemo riješiti. Nestao je život u demokraciji. Kako ćemo to riješiti? Riješit ćemo izmjenama kaznenog zakona, zapriječenom kaznom zatvora do 3 godine. Dakle, zbog svojih političkih problema, kako bi se zaštitio od afera, skandala, krađa, nepotizma i svih ostalih široko talentiranih marifetluka koje proizvodi HDZ zadnjih 30 godina, Andrej Plenković se želi zaštititi autokratski uvodeći kazneni progon za curenje informacija. Dakle, curenje informacija je za Andreja Plenkovića politički problem, a Marko Milić, koji namješta i uređuje namještenje za svog prijatelja, nije politički problem i nije društveni problem. Evo ga još uvijek kao najbliži suradnik premijera na svojoj poziciji. Dakle, u tom članku 307 o kojem javnosti vi već dovoljno znate, predviđena je kazna zatvorom ne samo za dužnosnike i zaposlenike DORH-a, već i za osumnjičenike, za svjedoke, za odvjetnike, za žrtvu, pa čak i za zviždače. Jer naravno jasno je da kazneni zakon je mnogo jači i ima veću snagu nego što to ima zakon o zviždačima. Dakle, zviždači, ljudi iz sustava koji su spremni i ne žele šutjeti o svim malverzacijama, o zataškavanjima nekih činjenica i dojavljuju ih u medijima u javnom interesu, također mogu doći pod taj čuveni članak 307 AP i zatvora do 3 godine. Moramo naglasiti isto tako da je Europski sud za ljudska prava jasno i glasno rekao da istrage ne smiju biti tajne, što ovim člankom zapravo u Hrvatskoj i postaju. Novinari su kao izuzeti, međutim, sve mjere koje se primjenjuju na one gdje se prikupljaju dokazi preko koga su iscurile informacije, mogu se primijeniti na novinare. To su oduzimanje mobitela, oduzimanje kompjutera, prisluškivanje i sve one metode za koje smo se toplo nadali i vjerovali da su daleka prošlost ostavljena u nekim olovnim vremenima. Isto tako treba naglasiti da su po postojećim zakonima i propisima moguće je sankcionirati curenje informacija bez udara na javni interes i na slobodu medija, na novinare. Dakle, da zaključim, predloženi članak 307a jest najdrastičniji udar na novinare, na slobodu medija, na javni interes u dugo vrijeme. Slažemo se sa ocjenom vaše kolege Ivana Banđića, koji je rekao zapravo da je ime tog članka jednostavno ne želimo znati, ne želimo da znate kako krademo. Hrvatska je zemlja sa velikom i raširenom korupcijom. U takvoj zemlji jest u javnom interesu saznati neke stvari iz istraga koje pokazuju i dokazuju da se istrage opstruiraju, da se eventualno neki dokazi miču, nestaju, da se određeni predmeti stavljaju u ladice. Sve to smo već do sada proživjeli i doživjeli i vidjeli i jasno je da istrage, ako budu tajne, to će biti samo usluga Plenkovićeva vlastitoj stranci da se njihovi marifetluci, njihovi lopovluci pokušaju zadržati u tajnosti. I zbog toga svega,
sve zajedno vas pozivamo, sve građane da se pridruže sutra u 11 sati na Markovom trgu prosvjedu koje je organiziralo Hrvatsko novinarsko društvo, da se zajednički usprotivimo i kažemo glasno ne političkoj represiji nad medijima i političkoj represiji nad javnim interesom. Hvala.